Prije nego što počnemo, da li vidite to crveno dugme odmah ispod ovoga videa? Ako niste još, onda nemojte zaboraviti da kliknete upravo na to crveno dugme subscribe, kao i na malo zvono pored toga, jer time dobijate obavještenja o svim našim novim objavama. Dakle, naš današnji frazalni glagol je grow out of. Grow out of znači prerasti nešto. Naš glagol grow znači rasti, out je naš prilog koji znači vani, napolju, nešto što je izvan nečega, i of je naš prijedlog koji znači od. Dakle, narasti, rasti, out, vani, of, od. Rasti, vani, od. Da li sada vidite u čemu je razlika između frazalnih glagola i ostalih glagola? Dakle, njihovo značenje je ponekada teško za razumjeti, za shvatiti. Naravno, frazalni glagoli su najčešće sastavljeni od glagola i prijedloga, međutim mogu biti sastavljeni i od glagola i priloga, ali mogu biti sastavljeni kao što je slučaj sa grow out of, sa glagolom, prilogom i prijedlogom. Dakle, ono što je bitno za vas jeste da znate da su frazalni glagoli zapravo fraze koje u rečenicama imaju ulogu glagola, a naš primjer za danas je I grew out of that phase of my life. Prerasla sam tu fazu života, prerasla sam nešto. Naravno, grew je isto glagol grow samo u prošlom obliku. Dakle, I grew out of that phase of my life. Dakle, ono što je bitno za vas jeste da upamtite da grow out of znači prerasti nešto.